Što je ožiljak mrežnice? Ožiljak mrežnice je razvoj ožiljnog tkivana, u ili ispod mrežnice, važne strukture u stražnjem dijelu oka. Blagi ožiljci ne moraju biti ozbilja medicinski problem, ali veliki ožiljci mogu uzrokovati izobličenje vida i eventualni gubitak vida. Liječnik može ocijeniti pacijenta s ožiljcima na mrežnici kako bi odredio opseg i pružio savjet o mogućnostima liječenja. Tretmani za ovo stanje mogu biti invazivni, a liječnik ne želi preporučiti postupa koji može uzrokovati više štete nego koristi. Pacijenti mogu razviti ožiljke na mrežnici iz više razloga, uključujući vrlo tešku miopiju sindrom očne histoplazmoze i mokru degeneraciju makularne starosti. Počinje s iritacijom mrežnice koja uzrokuje upalu i dovodi do promjena u tkivu. Ako se to ponavlja, može početi uzrokovati značajne probleme za pacijenta. Može naborati površinu mrežnice ili uzrokovati oticanje mrežnice. Ponekad ožici mrežnice uzrokuju odvajanje mrežnice. Neki pacijenti možda nisu svjesni ožiljaka, dok drugi mogu primijetiti promjene vida. Obično je teško čitati tekst, a pacijenti mogu uočiti izobličenja uzorka. To su posljedica poremećaja na površini mrežnice. Klasični te za makularnu degeneraciju, gdje pacijent gleda u mrežu i izvještava o bilo kakvim nepravilnostima, također može pokazati tragove ožiljaka mrežnice. Dio rešetke može izvući iz položaja ili krivulje kada se pacijent pokuša usredotočiti na njega. Za blage ožiljne ožiljke, najbolje liječenje može biti budno čekanje. Ako pacijent ima stalno stanje očiju, dobivanje boljeg nadzora može pomoći kod ožiljaka jer će spriječiti daljnje oštećenje. Ako su ožiljci teški i uzrokuju gubitak vida, pacijentu će možda trebati operacija. Očni kirurg može pažljivo procijeniti oko i utvrditi je li moguće tretirati područja ožiljaka. Ovaj postupak je osjetljiv i pacijent će morati temeljito razumjeti rizike i koristi prije nastavka. Postoje određeni slučajevi u kojima liječnik zapravo može izazvati ožiljke na mrežnici u bolesnika s retinalnim suzama ili malim rupicama u mrežnici. Kirurg može stvoriti mali ožilja kako bi zapečatio suzu i učvrstio mrežnicu na mjestu. To zahtjeva stalnu ruku i kiruršku preciznost. Ako kirurg napravi pogrešku, problem bi mogao porasti umjesto bolje. Pacijenti mogu primijetiti poremećaj vida nakon operacije kada se oko prilagodi, ali se mora oporaviti i ponovno uspostaviti normalnu vidnu oštrinu.